Mir na zemlji i dobra volja među ljudima je božanska poruka i božanski vapaj. Samo mir i dobra volja su alternative nemirima našeg savremenog svijeta i naše svakodnevnice. Blago onima koji mir grade, jer će se sinovima Božim nazvati, poručio je Spasitelj. Međutim, nema mira bez dobre volje. Upravo živimo nešto sasvim suprotno od dobre volje. To je omraženost. To je nenaviđenje i otvorena mržnja. Prosto ostajemo zatečeni i zaprepašteni količinom te zle volje i energijom kojom ona dejstvuje u svijetu i među nama. Braćo i sestre, ovakvim odnosima svijet se vraća u iskušenja velikih stradanja i nevolja kroz kakva smo već prošli mi i naši očevi i djedovi. Apelujemo na sve, a prije svega na naše narodne i političke vođe, kojima je narod iskazao povjerenje da ličnim primjerom pokažu dobru volju u rješavanju svih otvorenih pitanja. Svima želimo srećan i blagosloven Božić i srećnu i blagoslovenu novu 2019. godinu radosnim pozdravom. Mir Božji, Hristos se rodi.